predsjednik čitaonice, cijenjeni kolege ministri, poštovani župani, dame i gospodo, svi vi koji ste se danas okupili ovdje na danu grada Vinkovaca i obilježavanju zaštitnika grada Vinkovaca, svetoga Ilije. Prije svega, velike čestitke svima vama koji ste uložili veliku energiju i trud da se danas nađemo u ovoj novoj knjižnici koja je na neki način simbol obnove i revitalizacije grada, njegovo novo kulturno središte koje će oplemeniti vaše aktivnosti, grada, brojnih velikana o kojima su govorili i gradonačelnik i župan, ali isto tako inspiracije i razvoja za mlade naraštaje. U Vinkovce i Vukovarsko-srijemsku županiju ima dvije dimenzije. Prva je pokazati poštovanje prema vama na dan grada, druga uputiti snažnu poruku podrške svima ovoj županiji, ali i nizu drugih hrvatskih županija koje su bile poharane ovim orkanskim nevremenom prije dva dana, koje je počinilo štete u gradu Zagrebu i još 14 županija. Veće ubrzane klimatske promjene koje dovode do ovakvih fenomena koji su se ranije bilježili u jako dugim vremenskim intervalima, a nažalost sve upućuje i sva znanstvena literatura i istraživanja da će se različite vremenske nepogode sada događati ubrzano i u kraćim vremenskim intervalima. Dali doprinos izgradnji ove gradske knjižnice i čitaonice. Zahvaljujem naravno i ministrici kulture, Nini Obuljen Koržinek, koja danas nažalost bila spriječena biti s nama, ali koja je pratila ovaj projekt, kao i cijela vlada, i ministar Banožić naravno kao Vinkovčanin koji se snažno zalagao da ta potpora bude trajna. I mislim da će ovo biti kulturno središte grada, veliko inspirativno okupilište za mlade, evocirati toliko važne velikane koje su Vinkovci i ovaj hrvatski kraj u Slavoniji iznjedrili u Hrvatsko-srijemska županija sa ovakvim fundusom gradske knjižnice koji će doseći 160.000 naslova i sjajna prilika za razvoj grada. Koliko su ljudi? Ovo je stavio mi djeve, ne da. Možda pobjedno. Da.